Pa evo, prema onom što smo mogli vidjeti u prethodnim minutama ovdje u izbornom štabu naše stranke, gospodina Srđana Mandića, koji je inače kandidat za načelnika općine Centar, su već nazvali stari novi načelnik ove općine. Ali evo, o svemu više ćemo razgovarati u nastavku. Prije svega, dobro vam večer. Dobro večer i pozdrav vašim gledalocima i dozvolite da odmah na početku još jednom izrazim najdublje saučešće porodicama tragično stradalih mještana Konjica, Jablanice i svim žrtvama koje su se desile nakon ovih tragičnih poplava. Recite nam, mislim, moramo se vratiti na izborni proces, pa evo, možete li nam reći do ovog momenta kakve imate informacije o izbornim rezultatima? Upravo smo dobili, naši posmatrači rade odličan posao, negdje je rezultat, ja sam već na nekih 10.000 glasova, moj prvi konkurent pratila, da tako kažem, negdje oko 5.500 do 6.000, tako da je to trend koji već izvjesno vrijeme postoji, tako da smo na neki način, znajući otprilike kako te statistike idu, bili sigurni i proglasili pobjedu prije nekih pola sata. Jesu li danas tokom izbornog dana zabilježene možda neke nepravilnosti? Onoliko podatke koje ja imam, što se tiče opštine Centar, nije bilo većih problema. Bilo je na početku neke problema oko, juče smo imali primjedbe građana jer su bila izmijenjena biračka mjesta. Uglavnom, sve se odvijalo kako treba. Hvala vam najljepša. Dakle, evo, čuli smo u nastavku i dalje pratimo kada ćemo donijeti i više informacija novih o izbornim rezultatima.